sestre, assalamu alaikum. U Ramazanu svaki vjernik je u prilici okušati snagu svoje volje i pobijediti svoj nefs, odnosno strasti, koje ga stalno navode na jelo, piće, intimne odnose i materijalna uživanja. Svakog vjernika koji uspije kontrolirati i tijelo pokazati da je duša i razum ono što njime upravlja, a ne strast i stomak, čeka bajram. Pravo veselje, praznik i radost. Vjernik je pokazao sebi da je makar u jednom mjesecu u godini uspio uspostaviti ravnotežu između duhovnog i materijalnog, između prohtjeva duše i tijela i izaći kao pobjednik nad onim što ga vuče prizemnosti. Bajrami su posebna prilika da jačamo vezu sa gospodarom, da razmišljamo, da postajemo bolji i da širimo ljubav u zajednici, kao i među svim ljudima s kojima sarađujemo i komuniciramo. Bajram proizvodi dvije vrste ljubavi, ljubav prema Bogu i ljubav u ime Boga. Bajramska se radost ne može zamijeniti ni sa jednom drugom vrstom radosti. Bajram ruši sve barijere i približava muslimane jedne drugima. Zato ga sve duše s tolikom radošću dočekuju. Podijelimo radost Bajrama između sebe, sa našim porodicama, rodbinom, prijateljima i komšijama. Učinimo to onako kako je to danas moguće, koristeći direktne kontakte uz pridržavanje mjera držanja distance i bez rukovanja, a također koristeći mnogobrojne online mogućnosti. Ramazan nas uči bezrezervnoj vjeri u Boga Dželešanuhu, kao što nas uči nadi, saboru i solidarnosti. Upravo su ovo te vrijednosti koje su nam od životne važnosti i u prilično nepredvidivom vremenu koje dolazi. Kao što znamo, vjernik ne može biti na gubitku. U teškoći se strpi, a u blagostanju šućura. Pošto nažalost nećemo klanjati Bajram namaz u našim džamijama zbog visokozarazne bolesti i velike opasnosti po naše zdravlje i život, savjetujemo da sutra rano ustanemo, ako Bog da, kao da ćemo u džamiju. Po našem takvimu sabah možemo klanjati oko 4 sata i 45 minuta, a onda sačekati do 5 sati i 58 minuta kada bi klanjali 2 rekiata Bajram namaza u našim domovima. Prijenos Bajrama iz Bosne i Hercegovine i hutbu možemo pratiti na Bir televiziji. Molimo Allaha Dželešanuhu da nam se smiluje, da nam olakša i pomogne da se čim prije riješimo ovoga belaja. Bajram Šerif, Mubarek Olsun.